narednoj prezentaciji predstavit ćemo sustav za upravljanje dokumentima i poslovnim procesima u organizaciji. Sustav ćemo prezentirati na jednostavnom primjeru procesa obrada ulaznih računa koji se sastoji od 3 koraka. Račun se prvo zaprimi. Na temelju pripadnosti proslijedi se odjelu za kojeg je namijenjen na likvidaturu, koji ga nakon obrade šalje u upravu ili u računovodstvo. Proces obrade ulaznih računa započinje njegovim zaprimanjem. Referent će dodati novi dokument tipa ulazni račun. Ulazni račun automatski će dobiti urudžbeni broj, a ispod će se prikazati dinamička opisna polja. Referent će popuniti obavezna polja poput naziva, datuma primitka i imena dobavljača, a odjel nabave zadužit će za likvidaturu računa. Referent može skenirati račun ili ga dodati s računala na listu datoteka. Priloženu datoteku može otvoriti, pregledati i po potrebi izmijeniti. Kad je popunio sva polja i priložio datoteke, referent će spremiti dokument i poslati ga dalje u tijek. Referent je zadužio odjel nabave za likvidaturu računa, pa ćemo se sada prijaviti kao referent nabave. Kada referent nabave pokrene aplikaciju, u početnom prozoru prikazat će mu se zadaci koje mora izvršiti. Klikom na zadatak otvoriti će se lista svih trenutno aktivnih zadataka. U novom prozoru otvoriti će se opis zadatka i lista akcija koje mora izvršiti. S obzirom da je zadatak poslan na grupu prije obrade, mora ga preuzeti. Referent može otvoriti poslani dokument, vidjeti opisna polja u dokumentu i pogledati priloženu datoteku. Sustav navodi referenta i označava zadane akcije koje mora izvršiti, što u ovom slučaju predstavlja popunjavanje opisnih polja. Referent popunjava obavezna opisna polja poput broja računa, iznosa, roka plaćanja i sprema dokument. Status dokumenta postaviti će na ispravan i dodati napomenu. Završava zadatak klikom na gumb Završi i šalje dokument sljedećem izvršitelju. Mogli smo primijetiti da referent nije odredio sljedećeg izvršitelja. Naime, sljedeći izvršitelj je određen predefiniranim dijagramom tijeka. Prijavit ćemo se kao administrator i pogledati tijek dokumenta. Možemo vidjeti da je dokument nakon zaprimanja otišao u odjel nabave na likvidaturu, a trenutno se nalazi u računovodstvu i čeka na izvršenje. Dijagrami tijeka predstavljaju sliku poslovnog sustava, pružaju mogućnost analiziranja, automatiziranja i optimiziranja procesa i time stvaraju dodanu vrijednost. Kao što smo rekli, dokument se sada nalazi u odjelu računovodstva. Klikom na zadatak referent dolazi do zadanih akcija koje mora izvršiti, te također može vidjeti i napomene. Referent može pregledati unesena opisna polja, može pregledati priloženu datoteku i ako je sve u redu, digitalno će potpisati račun i dodati datum plaćanja. Status dokumenta postavit će na plaćen, te će završiti zadatak. Račun se automatski arhivira i proces obrade ulaznih računa se završava. Sustav za upravljanje dokumentima omogućuje kreiranje jedne centralne digitalne arhive svih dokumenata, laku distribuciju dokumenata kroz organizaciju, dostupnost do dokumenata i informacija, analiziranje, modeliranje i optimiziranje poslovnih procesa. Namijenjen je organizacijama svih veličina i vrsta koje upravljaju dokumentacijom, od malih projektno orijentiranih do velikih servisno i proizvodno orijentiranih. Kratkim primjerom pokazali smo način rada sustava za upravljanje dokumentima. Za dodatne materijale, pitanja ili prezentaciju sustava javite nam se i mi ćemo pripremiti prezentaciju rješenja oblikovanu oko vaših poslovnih procesa na temelju čega ćete najbolje vidjeti
kako će rješenje pomoći u poboljšanju vašeg poslovnog sustava.